Благослови, душе моя, Господа, благословение си, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его. Благослови. Синаксар, у Sveti i Veliki utorak. Veliki utorak opominje na 10 djevojaka koje svjedoče o sudu nepotkupljivog Gospoda. Na Sveti i Veliki utorak činimo spomen na evanđelsku priču o 10 djevojaka. Gospod naš Isus Hristos govorio je ovakve priče svojim učenicima dok je išao u Jerusalim pred svoje stradanje, a takve su i priče koje on upućivao Judejima. Pričom o 10 djevojaka Gospod podstiče na milosrđe i ujedno poučava sve ljude da spremno dočekaju kraj života. Ranije je on mnogo govorio učenicima o devstvenosti i o oškopljenicima. Devstvenost zaslužuje veliko uvažavanje jer je uistinu velika, ali da neko čuvajući jedino tu vrlinu ne bi zanemarivao i druge, prije svih milostinju kojom se ukrašava svjetiljka djevstvenosti, Sveto evanđelje kazuje ovu priču. Pet djevojaka naziva ono mudrim zato što su djevstvenosti pridodale obilno i skupocijeno ulje milostinje, a pet ostalih naziva ludim zato što su imale manju milostinju, iako je i njih također odlikovala djevstvenost. One su lude upravo zato što su, ispunivši veće, zanemarile manje i stoga se ni po čemu ne razlikuju od bludnica. Bludnice je pobedilo telo, a njih bogatstvo. Kad je prolazila noć ovoga života, sve te djevojke zadrijemaše i pospaše, to jest umriješe, jer se ovdje pod snom podrazumijeva smrt. A usred njihovog sna u ponoći stade vika, otvoriše se vrata i one što su se snabdjele uljem, obiljem ulja, uđoše sa ženikom, a lude koje nisu uzele dovoljno ulja, počeše da ga traže kad se probudiše. Iako su htjele mudre, nisu mogle da daju ludima od svoga ulja, jer bješe vrijeme za samo ulaženje u bračne odaje i zato im odgovoriše. Da ne bi nedostalo i nama i vama, bolje idite prodavcima, to jest siromašnima, i kupite. Prema Evanđelje Mateja 25. glava 9. stih. Ali to nije bilo izvodljivo jer zbog smrti to više nije bilo moguće. To nesumnjivo pokazuje i praotac Avram. U priči o bogatašu i ubogom Lazaru on govori: oni koji bi htjeli odovud k vama prijeći ne mogu. I pored svega, lude djevojke koje su došle bez svjetlosti vapiju i udaraju vrata: Gospodaru, Gospodaru, otvori nam. Ali sam Gospod izgovara onaj strašni odgovor: odlazite, kažem vam, ne poznajem vas. Kako ćete vidjeti ženika kad nemate miraz, to jest milostinju? Bogonosni oci su dakle stavili ovdje priču o 10 djevojaka da bi nas naučili da uvijek budemo budni i spremni da istinitog ženika dočekamo s dobrim djelima i prvenstveno s milostinjom, jer ne znamo dan i čas kraja našega, baš kao što nas plemeniti Josip svojim primjerom uči da zadobijamo cjelomudrenost, a smokva da uvijek donosimo duhovni plod, koji ispuni jedno, čak veće, a drugo, naročito milostinju zanemari, taj neće ući sa Hristom u vječni počinak, nego će se posanjen vratiti nazad
jer ničega nema žalosnijeg i sramnijeg od jevstvenosti koju je pobjedila strast prema bogatstvu. O ženiče Hriste, pridruži nas mudrim djevojkama i pribroj nas tvom izabranom stadu i pomiluj nas. Amin.